Stvar je isto tako tajminga. Znači, snimka se pojavljuje u medijima na dan kada se odlučuje u Skupštini o nagradama Grada Zagreba za 15 pojedinaca i grupa, među kojima je i ravnateljica Svetog Duha, koja je u 2% najcitiranijih znanstvenika svijeta. I pojavljuje se baš tada ta snimka. S druge strane, državna inspekcija je bila nenajavljena, znači krivo je govorio jučer državni tajnik Ministarstva zdravstva. Državna inspekcija je bila nenajavljena u ožujku, u travnju i opet nenajavljeno jučer. I nije apsolutno ništa našlo što bi bilo protiv bilo kojem pravilniku ili propisu. Inspekcija do sada nije utvrdila.